razgovaramo sa Nemanjom Nedovićem posle poraza Crvene zvezde od Virtusa, sada već treći uzastopni poraz od Crvene zvezde u Ligi. Koji je glavni razlog za takav razvoj situacije? Pa mislim da jednostavno Virtus nametnuo svoj ritam od prve sekunde, od podbacivanja, i to nas je dosta toga koštalo. Nismo nikako uspeli da uđemo u naš ritam, da uhvatimo neki priključak. Vidi se da su dosta dobro pripremili utakmicu, zatvorili su sve te naše dobre stvari u napadu, a u odbrani smo im jednostavno mnogo pružili i to je to, vrlo jednostavno, nema tu puno toga da se kaže. Za 2 dana nova utakmica, sjajna prilika da pokažemo naše pravo lice. Da li je odbrana niskog posta trenutno najveći problem Crvene zvezde i protiv Žalgirisa, i protiv Partizana, i protiv Virtusa? Protivnik se uglavnom bazirao na primarnim napadima sa niskog posta. Pa sigurno da gađaju naše male igrače, da traže te neke mismečeve, ali mi smo pokazali da to možemo dosta dobro da rešimo. Danas to nije bio slučaj, nismo bili, da kažemo, tu jedni za druge, što nije uobičajeno za nas, i to je to. Svako se priprema na svoj način, mi ćemo dati sve od sebe da dođemo bolje, mnogo bolje pripremljeni nego danas na sledeću utakmicu. Zvezda je imala fenomenalnu seriju pobeda i bila je fenomenalna atmosfera, fenomenalna euforija oko svega toga. Da li je sada za ekipu Zvezde teže da igra, ti kao jedan od dvojice glavnih igrača, možda to i najbolje osjećaš? Da li je teže vama sada da igrate usled povećanog skautinga, usled možda mana koje je Zvezda pokazivala nekim prethodnim utakmicama, a koje protivnički treneri sve više eksploatišu? Pa sigurno. Da li ti to lično osjećaš, da ti je teže da igraš? Pa osjećam kada se ekipe bukvalno fokusiraju na mene, to nije ništa sporno, ali ja i dalje imam tu neki prostor koji mogu da nađem. Mislim da kao ekipa imamo kvalitet da odgovorimo na sve što druge ekipe postave. Eto, danas nisam uspeo da uđem u ritam, nekako sam pokušavao na sve načine, ali nije išlo. Kao i cela ekipa, ja ću isto pokušati da u četvrtak, ako dobijem priliku, da odigram mnogo bolje. Videli smo kako ekipa reaguje u nekim situacijama kada je dobro. Sada je došla prva veća serija poraza. Kako ti vidiš atmosferu u ekipi i misliš da može da se podigne? Da, dobro je, naravno. Ima tu uobičajenih stvari kada se igra loše i malo se gledaju saigrače. Mislim da treba uvek polaziti od sebe, ali to su sve normalne stvari. Mislim da smo dobri momci, da smo dobra ekipa i siguran sam da ćemo dati se od sebe da u narednom periodu povratimo to neko samopouzdanje i igru koja nas je krasila u prethodnih par meseci. Šta očekuješ u Milanu? Pa očekujem reakciju, sigurno očekujem još bolju podršku navijača nego danas i idemo na pobedu. Još samo jedno pitanje, s obzirom da znamo da Zvezda ima nekolicinu glavnih igrača, da na momente nema podrške sa druge strane, koliki je umor prisutan glavnih igrača, jer ti si jedan od glavnih igrača? Pa iskreno dobro se osjećam, stvarno, nema tu sad nekog preteranog umora. Prošlu utakmicu nisam igrao puno, ni danas nisam igrao puno, tako da mislim da ću za četvrtak biti maksimalno spreman. Imamo dobar servis, između utakmice se oporavljamo, ne gubimo vreme, jednostavno svako zna šta treba da radi u tom periodu između utakmica i kako je drugima, tako i nama, tako da nema koga. Hvala, Nemanjo, srećno Milanu. Hvala.